U Krapini je upriličeno svečano potpisivanje ugovora sa predstavnicima udruga civilnog društva koje su dobile županijske potpore. Ugovore o dodjeli 1.968.000 kuna potpora potpisao je sa predstavnicima udruga župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar, koji je istaknuo da su unatoč izmjenama Zakona o porezu na dohodak i Zakona o financiranju lokalne i regionalne samouprave, zbog kojih se proračun nešto slabije puni, sredstva za udruge ove godine minimalno smanjena. Župan Kolar napomenuo je da se od prošle godine natječaji raspisuju po novom principu, u čemu se neke udruge nisu snašle, zbog čega su ostale bez potpora. Udruge su naše bogatstvo. Mi na području Krapinsko-zagorske županije imamo preko 1300 udruga i mi ćemo krajem tjedna još raspisati i natječaj vezano za ostale udruge, gdje smo u proračunu osigurali još dodatno 500.000 kuna. Taj novac je ostao na istoj razini koji je bio i prošle godine i njega nismo dirali upravo zbog tog velikog broja udruga koje imamo i bave se sa različitim područjima, od zaštite okoliša i održivog razvoja, mladi i djeca do zdravstva, znači kulturne baštine. Imamo još 6 programa na temelju odluke Skupštine o uvjetima dobivanja, znači natječaja od prošle godine, i mislim da će tu i udruge djelomično i uspjeti se naći u tom dijelu. Dodao je župan Kolar te najavio da će županija, ukoliko se nastavi trend povećanja nezaposlenih u Zagorju, za udruge civilnog društva biti još više sredstava. Išli smo po principu koji je vezan za europske fondove, znači vrlo stroga sama procedura, jer jednostavno ako želimo, sad je otvorena omotnica da naše udruge koje su odlične, koje imaju dobre programe, ali se moraju držati strogih regula, jer inače ako je krivo omotnica napisana, može biti savršen program, nitko je neće pogledati. Tako da ćemo mi ove godine napraviti još dodatnih 6 edukacija, čim raspišemo natječaj krajem tjedna, od sljedećeg tjedna po bivšim općinama, da bi upoznali, znači, članove udruga sa natječajem, na koji način trebamo pristupiti, na koji način treba ispuniti obrasce, na što treba posebnu pažnju pogledati, da se ne bi dogodilo da nam odlični programi zapravo ostanu uopće van ocjenjivanja, a naravno onda bez financijskih sredstava. Zamjenica župana Jasna Petek istaknula je da je društvo jako onoliko koliko je jak civilni sektor u njemu, te je dodala da je Krapinsko-zagorska županija jedna od rijetkih koja je osnovala Savjet za razvoj civilnog društva, čime je napravljen dodatan iskorak u jačanju civilnog sektora. Pa evo, danas smo se našli kako bismo potpisali ugovore u vrijednosti od 1.968.000 kuna. Ugovor se potpisuje sa 10 udruga za njihovih 12 projekata ili programa rada. Udruge su iz područja socijalne skrbi i područja djelovanja za mlade, te iz područja kulture, športa, tehničke kulture i obrazovanja. Najviše je za svoj program u ovoj godini dobila zajednica sportova Krapinsko-zagorske županije, ukupno 840.000 kuna. Predsjednik zajednice Stjepan Fotivec istaknuo je da bi bez navedenih sredstava sport teško mogao funkcionirati. Pa ona znači jako puno, jer bez tih sredstava teško da bi mogao funkcionirati sport. Makar i ta sredstva koja dobivamo iz proračuna županije su na neki način nedostatna, ali zahvaljujući lokalnoj samoupravi, gradovima i općinama za sufinanciranje sporta, pa onda i onaj dio koji se odnosi na Hrvatski olimpijski odbor i druge institucije sportskog karaktera, imamo šansu da zatvorimo financijsku konstrukciju, da sport kao živo tijelo na našoj županiji radi na dobrobit i postiže vrlo dobar rezultat. Mreža udruga Zagor dobila je ukupno 118.000 kuna, od toga 35.000 kuna za županijski program djelovanja za mlade, 75.000 kuna za centar za mlade te 8.000 kuna za informativni web portal za mlade i udruge zagor.info. Predsjednica Ivana Radanović istaknula je da udruzi dobivene potpore puno znače, dodavši da je lani, zahvaljujući potporama, mreža udruga Zagor sufinancirala čak 18 projekata, 200 edukativnih sadržaja, radionica, predavanja i tribina u kojima je bilo uključeno preko 3500 korisnika.
Imamo puno predviđenih aktivnosti i projekata u ovoj godini. U svakom slučaju ovdje se radi o projektima namijenjenim mladima. Imamo projekte vezane uz vršnjačko nasilje, uz samoinformiranje i zapošljavanje mladih osoba s područja naše županije. A isto tako imamo projekte koji su usmjereni na jačanje kapaciteta organizacija civilnog društva. Tako da evo sve što radimo javno objavljujemo i svatko ko želi dodatne informacije može nam se javiti. Potpore su dobili i Udruga slijepih Krapinsko-zagorske županije, Matica umirovljenika Krapinsko-zagorske županije, Centar za urbanu kulturu Regenerator, Zajednica tehničke kulture Krapinsko-zagorske županije, Zajednica kulturno-umjetničkih društava Krapinsko-zagorske županije, Savez školskih sportskih klubova Krapinsko-zagorske županije, te Centar za edukaciju, savjetovanje i istraživanje iz Zagreba 80.000 kuna za SOS telefon i savjetovalište za žene žrtve nasilja u Krapinsko-zagorskoj županiji.